Dragi naši gledatelji, pozdravljamo vas u još jednoj našoj emisiji u kojoj vam donosimo još jednu lijepu sportsku priču. Bili smo u Požegi, simpatičnom gradu na rijeci Orljavi, okruženom prelijepom prirodom, u kojem se može puno toga vidjeti i doživjeti. Mi smo doživjeli i svjedočili adrenalinskom sportu koji nas je oduševio i uvjerio koliko ovaj sport može biti zanimljiv i atraktivan. Požega je bila domaćin veličanstvenog sportskog događaja punog adrenalina i odličnih motoutrka. Tijekom dva dana održano je otvoreno prvenstvo Hrvatske u quietcrossu te prvenstvo Slavonije u motocrossu i quietcrossu. Organizatori su bili Zlatni lug Racing i motoklub Požega Promet, a prvi put dvodnevno natjecanje održano je na dvije staze, na stazi offroad parka Zlatni lug i drugoga dana na motocross stazi Vilare. Pozivu organizatora odazvalo se gotovo 100 natjecatelja iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Mađarske, Srbije i Bugarske. Dobar dan i dobrodošli na imanje Zlatni lug, offroad park Zlatni lug. Znači evo danas na današnjem danu, ovom prekrasnom, znači koji je pred nama, prekrasna utrka, znači prvenstvo Hrvatske u quad crossu, otvoreno prvenstvo Hrvatske u quad crossu, znači i Slavonska liga u motokrosu. Jako puno vozača, 93 vozača, znači je danas ovdje s nama. Stvarno, evo, staza je odlično pripremljena. U četvrtak kad smo bili ovdje, kiša je dosta padala, malo je bilo ono nezgodno, rekao bit će blato, neće biti dobro, ali evo na kraju stvarno nas vrijeme jako dobro poslužilo. Ovdje radimo jednu veliku priču, znači motokrosa, offroad parka, gdje imamo znači stazu za cross country, znači već smo održavali u više navrata utrke, znači za prvenstvo Hrvatske u cross countryu. Cijela ova priča u biti je zaživjela tako što se bavimo znači turizmom, imamo jedan objekat, restoran, prenoćište, znači 20 soba, 50 ležaja, sad smo trenutno u gradnji hotela novog sa 27 soba, znači ukupno bi imali nekakvih 106 ležaja i u biti cilj i plan nam je da ovdje ovaj prostor pretvorimo stvarno u jednu moto oazu, znači gdje će moći doći ljudi na pripreme, na treninge, znači dovesti svoje familije, djecu, da uživaju u Slavoniji, jer Slavonija stvarno ima jako puno toga za pokazati. Ja sam Ivan Brdarić, dolazim iz Samobora, vozim za Extreme klub Malino iz Orijovca. Ovaj vikend i subotu i nedjelju se održavaju utrke prvenstva Hrvatske u Požegi. Jučer smo bili u offroad parku Zlatni lug. Danas se u nedjelju je utrka u Požegi na motocross stazi Vilare. Jučer su utrke bile, prva utrka sam imao peh s motorom, pa nisam uspio završiti. Druga utrka je bila odlična, popravili smo motor, završio sam prvi. Ukupno sam bil četvrti i danas je evo novi dan, trening je odlično prošao, prvo vrijeme i nadam se da će utrke završiti super. Ovo su nam sad ponovno nastavak sezone nakon što smo prije dva tjedna nastupali u Češkoj u Loketu na svjetskom kupu nacija. Nismo baš imali sreće s motorima tam, ali mi smo zadovoljni i lijepi je osjećaj nastupiti na jednom tako velikom natjecanju. I nadamo se da će ovaj vikend proći dobro, a onda sljedeći vikend imamo zadnju utrku prvenstva Hrvatske u Viškovcima. Evo, veliki pozdrav, ja sam Antonio Šeb, vozim za MX Team Šipek, bavim se quad crossom od svojih 5,5 godina. Vozio sam u juniorskim klasama nekakvih 5-6 godina, onda sam napravio jednu veću pauzu i sad evo nakon nekakvih 12-13 godina se ponovno vraćam u ovaj sport. U ovaj sport sam ušao, uveo me tata, on je isto vozio, tek sam se vratio u ovaj sport, ali htio bi ostvariti nekakve velike rezultate. Ja sam Mihael Šeb i vozim za klub MX Šipek. Počeo sam voziti zapravo tek ove godine, ovo mi je druga trka tek, ali sam se zaljubio u sport već od malena, dok su mi tata i brat vozili, pa je to zapravo u srcu već od kad sam se rodil. Vozim Yamahu 450
to je zapravo najkonkurentniji motor za quad cross i najviše se zapravo koristi. Dobar dan, ja sam Tomislav Koren, vozim za MX Šipek. Evo danas smo tu u Zlatnom Lugu na utrci prvenstva Hrvatske u quad crossu. Prva utrka nam je prošla, evo u žaru borbe sam imao mali pad, ali uspio izvući treće mjesto. Vidjet ćemo kako će biti u drugoj utrci. Staza je super, dobro je, malo ima ovih špura od motora, ali evo, snalazimo se. Pokupili smo neko iskustvo prošli tjedan u Češkoj na svjetskom prvenstvu, tako da evo, svi primjenjujemo neke svoje prikupljene ideje, tako da i borimo se za što bolje mjesto. Ja sam Maren Galić, dolazim iz Samobora, vozim za MKMX Šipek, vozim za prvu klasu. Mali osvrt na ovaj vikend, jučerašnji dan, subota, je prošla za mene odlično. Bolje je mogla, ali zadovoljan sam. Prvu utrku sam završio na prvom mjestu. Staza je bila odlično pripremljena. Druga utrka, malo je staza se pogoršala, stanje na njoj, bilo je par padova od drugih vozača. Ulovio sam priliku da se provučem na treće mjesto, održao sam poziciju većinu utrke, nakon čega sam ostao bez zadnje kočnice, te sam vozio koliko sam mogao voziti s obzirom da nemam kočnice i završio sam na kraju na četvrtom mjestu. Za jučerašnji dan sveukupno sam bio prvi, tako da ja sam zadovoljan, moglo je bolje puno, ali zadovoljan sam s obzirom na stazu i na uvjete i na sve. Današnji dan, staza je malo kritična, blatnjava, puna špura, puna graba, skokovi bacaju svugdje, samo ne kako bi trebalo. Tako da pripremamo kvad za prvu utrku da to bude spremno i da prilagodimo ga čim više stazi, kako ruke bi čim manje trpile, da čim bolje odvozim moguće ovu utrku. Trka u loketu, to je jedno zanimljivo iskustvo koje mi se sada drugi put u životu desilo. To je neopisivo, to je totalno drugi svijet. Tamo su kvadovi od 30 do 50, 60 tisuća eura. Momčadi koji imaju jako, jako osoblje, kompozicija općenito, kuhari i sve ostalo. Tak je isto i na stazi, oni imaju vrhunsku kvalitetu koja je nama nažalost nedostižna, ali možemo parirat. To iskustvo mi je donijelo da na jučerašnjoj trci čak jako dobro odvozim, jer jednostavno onaj tempo koji smo tamo imali je totalno nešto drukčije naspram ovog tempa koje ovdje imamo. Tako da, eto, tempo je jučer pokazao svoje, tako da nadam se da će danas pokazati čim bolje. Lijep pozdrav svim gledateljima, ja sam Ivan Došen, tajnik motokluba Viškovci, voditelj MX Crow Racing Teama i portala MX Crow. Evo, danas ovdje održavamo treću ovo sezonsku utrku Slavonske motocross lige, koja ujedno se vozi prvenstvo Hrvatske u quad crossu. Jučer smo na Zlatnom Lugu na odlično pripremljenoj stazi na kojoj je prvi put bila utrka motocrossa. Tamo smo imali 90 vozača, danas 92 vozača sve ukupno. Danas ovdje imamo 95 prijavljenih vozača, od toga su 15 vozača discipline quad cross koji voze prvenstvo Hrvatske. Osim toga imamo i nekih 12-13 vozača klase amater koji voze svoje prve utrke, to su vozači koji nemaju iskustva nastupa u utrkama prvenstva Hrvatske. Inače, motoklub Viškovci u kojem sam obavljen funkciju tajnika postoje 2018, ove godine imamo 17 licenciranih vozača, a MX Crow Racing Team ove godine za nas nastupaju u juniorskoj konkurenciji dama na prvom mjestu Lea Ivanović u klasi 85, s njom su Dominik Došen i Daniel Nikić. Imamo u cross country timu imamo Ivicu Jakopca, Krunoslava Prišćana i Dejana Premožića. U klasi B250 nastupaju Luka Jajetić, Fran Bartolec, Marko Deželić i Kristijan Klinčić. Inače, MX Crow portal postoji neki 5-6 godina, zadnje 3 godine recimo smo se bazirali malo i posvetili promociji hrvatskog motokrosa. Na sreću vidimo da mogu reći da vidi se da ima nekih napredaka, da ima koristi od tog promoviranja medijski. Na kraju krajeva počeli su se javljati sponzori. I ovaj put bih se, ako dozvolite, zahvalio i našem generalnom sponzoru našeg beligaškog tima, a to je Uragan Energy Drink.
Danas dakle održavamo predzadnju utrku prvenstva Slavonije. Nakon ove utrke nas očekuje još idući vikend, gdje se u subotu 19.10. vozi posljednja utrka prvenstva Hrvatske u motokrosu, a u nedjelju 20.10. posljednja utrka prvenstva Hrvatske u kvadkrosu, te posljednja utrka Slavonske motokros lige. Dobar dan, ja sam Zlatko Jaroš, tajnik motokluba Požega Promet i nalazimo se na motokros stazi Vilare, koja je ovdje već preko 40 godina. Mi, naš klub se ovom stazom bavi i organizira utrke svojih 25 godina, znači jedna lijepa tradicija iza nas, a ovo je treća sezona kako pravimo Slavonsku ligu i ove godine imamo i prvenstvo Hrvatske za motokros. Evo, iza mojih leđa se upravo vozi već prva vožnja juniora 50 kubika, to je budućnost ovog sporta i ja sam jako ponosan na ovo događanje. To je prilika mladim vozačima koji tek kreću da se afirmiraju i da vide da li su za ovaj sport ili nisu. Uvjeti na stazi su danas doslovno idealni, nije vruće, podloga je savršena i za sad sve pohvale imamo od vozača, kako zbog organizacije, tako i zbog pripreme staze. Puno nam je pomogla ova kiša, jer ona najbolje natopi stazu. Što se nas tiče, sve je pod kontrolom.